Na samom početku želim da podijelim optimizam što predsjedniče i dragi naši socijalni partneri u nešto više od godinu dana po treći put zapravo sjedamo za isti stol kako bismo nakon naših pregovora potpisali što novi kolektivni, temeljni kolektivni ugovor u svibnju 2022. Zatim prvi dodatak u listopadu i evo sa današnjim danom očekujem da ćemo potpisati i drugi dodatak što temeljnog, što kolektivnog ugovora u javnim službama i za naše državne službenike i namještenike. Da ćemo ovogodišnji regres isplatiti u iznosu od 300 eura za sve članove sindikata koji su pregovarali s vladom, te za sve ostale službenike i namještenike na 250 eura, te da ćemo ugovoriti i novo materijalno pravo za svih naših 235.000 službenika u državnim i javnim službama i to nagradu za uskršnje blagdane u 2024. godini, a da ćemo u iznosu vremena isplate nastaviti razgovore kada otvorimo ponovno pregovore na jesen u pitanju ugovaranja nove osnovice za sve naše službenike, namještenike, što javno, što je državno službeno. Hvala svima koji su dali svoj doprinos, hvala na razumijevanju svim predstavnicima sindikata i što smo evo vrlo brzo okončali i ovaj krug pregovora i ništa drugo nego kao vlada nastavljamo dalje iskreni i konstruktivno socijalno dijalog. Evo, dobar dan svima, predstavnicima Vlade Republike Hrvatske, premijeru, mojim sindikalnim kolegama. Kao koordinator i ovih pregovora, govorit ću u ime 11 sindikata javnih službi. Sam ministar je ukratko izložio sadržaj dodatka dva temeljnog kolektivnog ugovora. Kao sindikalci smatramo da ovo je iskorak u kolektivnom pregovaranju. Iza nas je jako dug period gdje smo mi kao sindikalne strane nastojali govoriti uskrsnicu kao novi institut i ovo je po prvi puta da smo kroz pregovore za dodatak dva temeljnom kolektivnom ugovoru uspjeli govoriti uskrsnicu kao novi institut. Kao što je ministar rekao, predmet razlikovanja i iznosa uskrsnice bit će predmet razgovora u drugu ove godine. Što se tiče drugog dijela, a to je povećanje regresa, podsjećat ću samo da smo sukladno zadnjim pregovorima govorili iznos od 232 eura. Prošle godine iznos regresa bio isplaćen u iznosu od 199 eura. Sada on iznosi za članove sindikata 300 eura, a 250 eura za one koji nisu članovi sindikata. Ovo je također na današnjim potpisom prvi puta ugovoreno razlikovanje člana i nečlana. Mislim da je time napravila vlada veliki iskorak, a i sam premijer kao znak političke volje razlikovanja člana i nečlana i na neki način postizanja zacrtanih ciljeva kroz nacionalni plan oporavka otpornosti omogućio da se kroz pregovore upravo ostvari ono što su sindikati i sindikalni članovi dugi niz godina i zahtijevali od svojih sindikalnih čelnika. I evo, današnje potpisivanje dodatka kolektivnom ugovoru prema kojem se po prvi puta omogućava mali, ali vrlo vrijedan dodatak članovima reprezentativnih sindikata, povijesni je dan u Republici Hrvatskoj, barem što se tiče sindikalizma i sindikalne scene. Prvi put članovi sindikata koji su posljednjih 30 godina svojom dobrom voljom i vjerom plaćali članarinu, te na time omogućili reprezentativnost, kao jedinom relevantnom i pravičnom kriteriju. Dijeli članstva dobivaju malu naknadu za svoju godišnju potporu sindikatu. Znači za više godišnju potporu sindikata dobivaju određenu naknadu. Jasno je kako su sindikati s nedovoljnim brojem članova za reprezentativnost ne nezadovoljni, ali kriteriji moraju postojati. Pozdravljamo politiku ove vlade i saborske većine da se konačno do kraja ustroji sustav reprezentativnosti i kolektivnog pregovaranja, a po uzoru na najrazvijenije demokracije, a sve s ciljem što kvalitetnijeg pregovora i u konačnici ostvarivanja novih.
dobro da će ovu konačnicu pomoći jačanju sindikalne scene i ostvarivanju cilja iz EU direktive na najmanje 80% zaposlenih u državnim članicama, u državnim članicama bude pokriveno kolektivnim ugovorima. Ovo je tek jedan od koraka u uspostavljanju pravedne sindikalne scene koja će se temeljiti na broju članova i zastupama sindikata, a ne na vlastnim pojedincima. Dopustite da ja kažem nekoliko riječi prigodom potpisivanja dva važna dokumenta, dodatka dva temeljna kolektivna ugovora za službenike i namještenike u javnim službama i dodatka dva kolektivna ugovora za državne službenike i namještenike. Prije svega da izrazim čestitke i predstavnicima sindikata koji su pregovarali, ministru suradnicima i drugim članicama članova vlade, jer nas je ministar Piletić obavještavao neku pregovor u konačnici o postignutom dogovoru koji se čini vrlo značajan, težak 9,1 milijun eura, dakle povećanje iznosa regresa sa 232 na 250, odnosno 232 na 300 eura. Kao što je gospođa Šprem rekla, u odnosu na prošlogodišnji regres, riječ je o povećanju za 50, odnosno za 100 eura, što je veliko povećanje. Ja mislim da sa ovakvim dogovorom možemo biti svi zajedno zadovoljni i s aspekta da smo pronašli sredstva i s aspekta da je povećan regres za naše službenike, namještenike i u javnim i državnim službama, dakle o težini ovog dogovora to dogovora. Dobro ste kazali, nisu svi jednako sretni, druge sindikate koji su to artikulirali u određenoj komunikaciji prema ministru, prema vladi, mi smo to razumeli, međutim činjenica je da je naš cilj socijalnog dijaloga kontinuirano unapređivanje, a isto tako vodimo račune o tome što se događa na europskoj razini i razumijemo satisfakciju članova, prije svega ljudi koji vode reprezentativne sindikate ovako postignuti dogovor. Dodatan element je što se dogovorilo da ćemo za iduću godinu, dakle za proračunsku godinu 2024. pregovarati uskrsnici, dakle na novo pravo o kojem se dogovorilo, da se nije nikada do sada usuglasila sindikalna strana i strana vlade, što mislim da pokazuje, ja bih rekao, jedan kontinuitet politike naše vlade u okviru socijalnog dijaloga, da pokušavamo dati što veći broj prava i naravno povećavati plaće što je više moguće. U Hrvatskom zdravstvenom osiguranju gospođa Jadranka Dinić, predsjednica sindikata zaposlenika u djelatnosti socijalne skrbi Hrvatske, gospodin Predrag Marković, nezavisni sindikat znanosti, gospođa Renata Čulinović-Čajić, predsjednica Hrvatskog liječničkog sindikata, gospođa Tanja Leontić, predsjednica sindikata KBC Zagreb, gospodin Stjepan Topolnjak, samostalni. Thank you.